Je li vandalizam na automobilu Mara Krisića politički motiviran ili bi on to samo želio? Bivši gradonačelnik sazvao konferenciju za medije i poručio povjerenica nema ovlasti za raspisivanje natječaja za obavljanje autotaksi djelatnosti. Dan Narcisa, sajam cvijeća i festa od kamenica, zanimljiva događanja u prvom proljetnom vikendu. Poštovani gledatelji, dobar večer u emisiji Dubrovački tjednik. Nalaze li se iza bušenja guma na automobilu Mara Krisića njegovi politički oponenti ili on svoje privatne probleme iskoristio u političke svrhe, istražio je Mateo Curić. Sudeći prema odgovoru kojeg smo dobili iz policije, broju prijavljenih slučajeva bušenja guma u ulici Ivana Matijaševića, himna ulice mogla bi biti Ove dvije duše. U odnosu na postavljeni upit obavještavamo vas da je policijskoj postaji Dubrovniku u posljednjih godinu dana u 5 navrata prijavljeno bušenje pneumatika na vozilima koja su bila parkirana u ulici Ivana Matijaševića u Dubrovniku. Možemo potvrditi da je jedan od datuma oštećenja bio tijekom noći 27. na 28. siječnja 2016. te drugi 8. veljače iste godine kada je oštećenje prijavio 63-godišnjak. U svih 5 slučajeva radilo se o vozilima dubrovačkih registracijskih oznaka, a oštećenje je u 2 navrata bio spomenuti 63-godišnjak, te u 3 preostale slučaja vlasnici vozila u dobi od 66, 30 i 39 godina. Prema neslužbenim informacijama za bušenje guma, krivi su loši susjedski odnosi i jedan od najvećih dubrovačkih problema – parking. Iako policija ne može i ne smije dati imena vlasnika automobila, u Dubrovniku je takve stvari teško sakriti. Istina je da su mi prošle godine i meni i tati izdušili gume, do duše ne na tom mjestu. Moje auto je ovaj put bilo parkirano puno dalje i jedino im na mom autu su izdušene gume. Simptomatično da se to baš događa u jeku hajke koja se vodi protiv mene i točno na dan moje kandidature. Neargumentirane optužbe, bile one istinite ili ne, pale su na plodno tlo, pa ih pokraj goruće teme o natječaju za autotaksi prijevoz ni bivši gradonačelnik nije mogao ne komentirati. Pozdravljam sve kandidature, svi drugih ljudi koji su se do sada javili, bez obzira iz koje stranke dolaze, znači bit ću sretan i neću komentirati nikoga što se dogodilo, osim da evo reći i sada da mi je žao da se bilo kome u našem gradu ništa imovina, pa tako i gospodinu Kristiću. Mislim da je to posao za policiju da istraži tko je i zašto i na koji način napravio. Božo Petrov nije odrastao niti živio u Dubrovniku, vjerovatno i nije toliko dobro upoznat s problematikom parkinga, a pošto gotovo bezuvjetno vjeruje svom stranačkom kolegi, pružio mu je punu potporu putem Facebooka. Kao što smo iz ovog slučaja naučili, svaki besplatni medijski prostor u predizborno vrijeme dobro dođe. Možda će se sad neki drugi političar sjetiti pa za sve optužiti, recimo, ninđe. Povjerenica Vlade Republike Hrvatske Nada Medović nema ovlasti za raspisivanje natječaja za taksiste. Ustvrdio je to bivši gradonačelnik Dubrovnika Andro Vlahušić. Donesimo detalje s njegove konferencije za medije. Na prvoj konferenciji za medije od odstupanja s funkcije prvog čovjeka grada, Andro Vlahušić izrazio je zadovoljstvo pojedinim postignućima po pitanju autotaksi prijevoza. Mi smo napravili jedan lijepi pomak i po meni daleko najvažniji, to je da smo za naše građane dobili cijenu 12,6 kuna i mislim da sada svi taksisti na području grada Dubrovnika vode Dubrovčane po toj cijeni. Čelnik Dubrovačkog HNS-a istaknuo je kako su taksistima još prošle godine u travnju istekle gradske dozvole za obavljanje djelatnosti i korištenje stajališta. Kako grad trenutno nema ni vijeća ni gradonačelnika, po mišljenju Vlahušića, nije moguće izmijeniti odluku i raspisati natječaj. Povjerenica nema ovlasti za mijenjati odluke. Ministarstvo prometa, pomoćnik ministra je, ono što je bilo i u medijima, svi ste vidjeli, napisao da gradska odluka koja kaže da jedno vozilo, znači jedan vozač, ne može ostati, nego znači jedno vozilo i obrt. Znači to vozilo koje dobije gradsku dozvolu i u biti obrt, a kao svaki drugi obrt može zaposliti broj ljudi koji je potreban za obavljanje te djelatnosti. HNS-ovac je naglasio kako je po zadnjoj odluci moguće napraviti oko 225 dozvola, no za obrt, što bi značilo 450 radnih mjesta i to s ugovorom na 4 godine. Ideja da se postojeća odluka uskladi sa odlukom Ministarstva prometa, u biti mijenja samo odluku. Jer je pitanje da li nama treba 450 taksista u Dubrovniku. Ja ne znam. Možda treba, možda ne treba. Resorno ministarstvo najavilo je i izmjene zakona o cestovnom prometu kako bi se na neki način regulirala vožnja Ubera. Zabranilo ili dozvolilo, to ne znamo. To još nitko se nije izjasnio o tome, ali znamo da je na području grada Dubrovnika prošle godine oko 100 ljudi
vozilo kao vozači Ubera. Privremeno, povremeno, da li ih je bilo manje ili više, ali u svakom slučaju značajni broj ljudi je to bio. Kako kaže, razgovarao je s povjerenicom i objasnio je što bi promjena odluke značila. Povjerenica nema ovlast dati 450 radnih mjesta nekome na 4 godine. Mislim, to vam je duplo veći broj nego zaposlenika u gradskoj upravi. Stalno zaposlenih. To je jednostavno, nitko od nas nije. To je brojka koju su mladi meni spočitavali da je zaposleno 200 i nešto ljudi za 8 godina mandata. Znači, sad bi odjednom trebalo zaposliti 450 ljudi. Vlahušić smatra da se treba pričekati konstituiranje novog gradskog vijeća i preuzimanje vlasti od strane novog čelnika grada, kako bi se donijela zakonita odluka o autotaksi djelatnosti o kojoj se u više navrata govorilo u samom vijeću. U pripremi je nova odluka o privremenom financiranju za sljedeća 3 mjeseca. Održan je sastanak pročelnika i povjerenice Vlade Republike Hrvatske Nade Medović. Evo što su zaključili. Na vrijeme smo krenuli već i prethodno u pripreme financiranja za sljedeća 3 mjeseca, dakle radi se o razdoblju od 1. travnja pa sve do kraja lipnja. Odluka je u fazi izrade. U veljači je donesena odluka o privremenom financiranju koja je iznosila nešto manje od 80 milijuna kuna. Nova odluka koja vrijedi od 1. travnja vjerojatno donosi nešto veća sredstva, no točan iznos još nije poznat. Radi se o onom klasičnom usklađivanju potreba i dakle, prihoda i rashoda. Tako da evo, moći ćemo uskoro reći više, dakle do kraja mjeseca ćemo sigurno imati iznose s kojima baratamo u sljedećem tromjesečnom razdoblju. Prema novoj odluci, upravni bi odjeli trebali dobiti iznos jednog prošlogodišnjem u istom razdoblju, a poseban je naglasak na pripremama za turističku sezonu. Ono što će iziskivati nešto više sredstava u sljedećem razdoblju je uređenje grada, budući da dolazi turistička sezona, tako da će se neki značajni iznosi utrošiti na održavanje prometnica, javnih površina, nasada za vrtlar, održavanje čistoće koje u ovom periodu će biti izraženije i takve stvari. Po riječima glasnogovornika gradske uprave, nadležni vode računa o tome da građani ne osjete nepostojanje gradskog proračuna. I potrebe u predškolskom odgoju, u sportu, u tehničkoj kulturi, u školskom odgoju, potrebe za socijalna davanja i ostalo. Nova odluka o privremenom financiranju vrijedit će do kraja lipnja, a proračun grada donosi se tek nakon što se konstituira gradsko vijeće. Ukoliko to ne bude ostvareno do kraja lipnja, financirat će se samo nužno i neophodno. Dobre vijesti za Dubrovački sanitat. Trgovački sud u Zagrebu donio je prvostupanjsku presudu u njihovu korist i to u sporu protiv putničkih agencija, a po pitanju zaustavljanja u zoni posebnog prometnog režima. Financijsko-komunalna saga između grada i agencija traje godinama, a svoje mišljenje dao i sud u Zagrebu. Za sada svoj bodovni konto jača sanitat. Ja bih naglasio da je to velika pobjeda grada. To je jedan rezultat 4-godišnje borbe gradonačelnika Andra Vlahušića i sanitata da se naplati novac koji turističke agencije nisu htjeli platiti gradu, novac koji se zapravo koristi za subvencije, za izgradnju novih projekata, za vrtiće, za dodatke na mirovine. Procesi idu svojim tokom, no postavlja se pitanje bliži li im se kraj. I evo sada mislim da je ovo kraj, odnosno pobjeda, i da će agencije u sljedećih godinu ili dvije uplatiti većinu novca koje duguju. Koliko je zapravo ukupni obujam tih dugovanja? Ukupno dugovanje je 22 milijuna kuna. Direktor sanitata smatra kako na Pilama, gdje se većina turista iskrcava, nema mjesta iznimkama. Mi očekujemo, obzirom na presude, da će svi platiti svoja dugovanja i da će u budućnosti agencije početi poštivati svoj grad i svoje građane. Pravni zastupnik dijela agencija iznio je svoje viđenje presude iz Splita. Ona je takva kakva je. Ja sam je čitao, ja nisam tu zastupao, to je jedna agencija iz Splita koju je zastupala jedna kolegica iz Splita. Međutim, moram ovdje istaknuti da argumenti koji su tamo iznijeti se ne tiču agencija u sporovima u kojima ja zastupam, jer ti argumenti koji su izneseni u postupcima ovim nisu izneseni u tom postupku pred Upravnom sudu i nema nikakvog pravnog značaja. A suprotno od sanitata, razmišlja se i o presudi iz Zagreba. Naš stav je i dalje isti. Smatramo da ćemo u konačnici uspjeti, jer definitivno nije moguće nije održivo ovakvo stanje, i čekamo da odluku zauzme Visoki trgovački sud po našoj žalbi. Ja se nadam da će prihvatiti stajalište većine sudaca Trgovačkog suda u Splitu. Inače, zaustavljanje na Pilama agencijama se naplaćuje 800 kuna, a od sezone koja je pred nama suprotstavljene strane imaju različita očekivanja. Ne samo suci, nego i svi građani znaju o čemu se radi i znaju da tu niti minimum uvjeta za
parkiranje i zaustavljanje autobusa nije moguće po nama, u konačnici će se završiti to na taj način, ali naravno čekamo odluku suda koju ćemo mi poštovati, ali se definitivno ništa nije promijenilo. Ako vozi, kad tad mora i stati. Roditelji i djeca iz vrtića Ciciban posljednji su u nizu onih koji više ne mogu izdržati ponašanje osoba koje intenzivno konzumiraju alkohol na javnim površinama, a nerijetko u tome i pretjeraju. Priču donosi Mato Curić. Otpad koji se skupio preko puta vrtića svjedoči koliko je zapravo dugo ovaj problem prisutan. Stari muškarci koji lijepo dođu, sjednu, piju, uriniraju okolo, evo preko kamere se možda ne može čuti, ali evo i sad se čuje. Smrad toga što oni rade, evo kamera je najbolje i će vam pokazati kako je to tu smeće i to je svaki dan iz dana u dan i to se ponavlja i niko to ne rješava već godinama. Znači ja znam za taj problem 2 godine. Ja u vrtiću imam 2 djece od 2012. godine su u jaslicama, od kad ja znam za vrtić, od kad vodim djecu u vrtić, u 7 sati ujutro, u 3 sata popodne, uvijek. Uvijek je minimalno 3/4 ljudi ovdje s pivama, ali doslovce od jutra znali smo nalaziti ljude koji spavaju tu. Ujutro na zidicu. Hrvatski zakon propisuje kazne za uriniranje na javnim površinama ili bacanje otpada na iste, ali kada je alkohol u pitanju, policija je poprilično ograničena. Policija u odnosu na takvo ponašanje može postupati jedino temeljem zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira. Međutim, tim zakonom je predviđeno kažnjavanje samo takozvanog pijančevanja, odnosno uvjet da bi se takav zakon mogao prema nekome primijeniti je da je osoba zatečena u alkoholiziranom stanju i to najmanje 3 puta. Za takvo ponašanje zakon predviđa novčanu kaznu. U posljednje 3 godine policijska postaja Dubrovnik taj zakon primijenila u više od 200 slučajeva, a zbog ozbiljnosti problema pokušali su utjecati i na zakonske regulative. Policijska uprava je imala inicijativu prema lokalnoj samoupravi da se donese odluka kojom će se zabraniti takvo ponašanje. Međutim, takva odluka nije donesena. Donesena je samo odluka kojom se zabranjuje pijenje alkohola na javnim površinama maloljetnim osobama. Dio naših sugrađana ne bi se tako lako složio s odlukom gradske uprave. Zabraniti da se to ne pije, da se ne vidi na javnom mjestu, nek ide tamo negdje gdje se to nije dostupno, gdje djeca ne prolaze, gdje ipak nije u redu. Zabraniti pijanje po butikama i parkovima, a za ove koji se ne mogu toga odreći, trebalo bi neki poseban park za njih napraviti. Treba neko da i malo stavi u red. Pa ne znam ko bi trebao poduzeti, ali mislim nije lijepo vidjeti i radi ove mladosti da gledaju to i tako. Odgovor na pitanje je li došao kraj ispijanju alkohola na dubrovačkim ulicama može dati samo gradsko vijeće, dok roditeljima i djeci iz vrtića Ciciban ne preostaje ništa drugo nego se nadati kako će pobjednik na nadolazećim izborima imati malo više razumijevanja za njihove probleme. Iako je Dubrovnik u protekloj kalendarskoj godini pobrao niz nagrada, još 2 nisu na odmet. Ovaj put prepoznat je vrhunski rezultat u sferi kruzing turizma. Lanjska kruzing sezona u Dubrovnik je dovela oko 700.000 gostiju i 500 kruzera, što nije prošlo nezapaženo ni u međunarodnim krugovima. Ne samo da je lanjska sezona prošla zapaženo, nego je grad i ove godine nagrađen i to s 2 nagrade. 2 značajna priznanja smo dobili. Jedno je Cruise Insight magazin britanski, gdje su u stvari na upitnik odgovarale cruise kompanije o tome i svrstavale destinacije. U tome smislu smo dobili priznanje kao destinacija koja najviše ulaže, lokalna zajednica najviše ulaže u razvoju cruising turizma. Druga pak nagrada svoju težinu nosi u činjenici da su je Dubrovniku dali sami putnici. Druga je baš od onih stvarnih putnika koji su bili na kruznim putovanjima, to je na portalu cruiseline.com, gdje su putnici, kao svojevrsni TripAdvisor za kruzing turizam, gdje su putnici svrstali Dubrovnik kao najbolju luku europskog kruzing odredišta. Direktorica ističe kako su očito mnogobrojni putnici prepoznali upravo ono što Dubrovnik čini zvijezdom na turističkom nebu. Značajno je u stvari doprinos lokalne zajednice, gostoprimstvo i sve ono što je Dubrovnik kao sama destinacija može ponuditi brodovima na kružnim putovanjima. Naravno da je najznačajnija odredište, odnosno značajka samog Dubrovnika, to što Dubrovnik predstavlja sa svim svojim kulturno-povijesnim spomenicima, sa gradom u cjelini koji je pod UNESCO-vom zaštitom, to nas sigurno podiže vrlo visoko. Jedan od najvažnijih turističkih sajmova u Europi, onaj u Berlinu, nije mogao proći bez Dubrovnika, a najavljuje odličnu turističku sezonu. Prostor iza mene ove godine će napuniti nešto manji broj kruzera i samih gostiju, no ne treba sumnjati da će sezona ipak biti uspješna. Prije točno 6 godina monsignor Mato Uzinić imenovan je biskupom.
Tim povodom razgovarali smo s njima o prošlim, ali i budućim vremenima. Iako nije rodom iz dubrovačkog kraja, tijekom svog dosadašnjeg mandata uložio je sebe i svu svoju energiju u očuvanje tradicionalnih vrijednosti i dubrovačkih običaja, ali u istoj mjeri i u osuvremenivanje biskupije i približavanje mladima. Prepreka uvijek ima, mislim da su to bile izazovne godine sa dosta iskušenja, situacija za koje se nije moglo pretpostaviti da će se dogoditi, a opet i puno je više onog pozitivnog. Zahvalan sam gospodinu, iako 6 godina nije tako puno i nije to baš nešto što bi trebalo posebno obilježavati. Vođenje biskupije poput Dubrovačke veoma je zahtjevan i složen posao, stoga je biskup izuzetno zahvalan i zadovoljan te uživa u suradnji sa svojim svećenicima, župnicima, suradnicima u ordinarijatu te naravno svim vjernicima i onima koji ga prate i podržavaju u svojim molitvama. Naravno, ništa ne bi bilo bez Božje milosti. Ja vjerujem da Bog svakome za njegovo poslanje daje dostatnu milost. Samo je pitanje koliko mi s njom surađujemo, koliko smo otvoreni toj milosti i koliko smo spremni staviti sebe na raspolaganje. Bilo je i pogrešaka, moglo je biti neke stvari, su mogle biti i bolje, ali su mogle biti i gore. Pa evo, zahvalimo Bogu za ono što je dobro, a ono što je bilo loše pokušat ćemo popraviti u godinama koje su pred nama. U svojem dosadašnjem djelovanju, osim u vjerskom, donio je i neke izmjene u svjetovnom dijelu rada biskupije poput prvog transparentnog financijskog izvješća. Pa ja bih htio da moja biskupija doista funkcionira u svim svojim segmentima. To je samo jedan od njih. Nije lako, mi trebamo činiti ono što možemo. Sveti Pavao na jednom mjestu kaže naše sijati, zalijevati, a Bog je taj koji daje rasti. Dakle, evo ja želim zajedno sa svim svojim suradnicima nastaviti sijati Božju riječ u biskupiju, zalijevati, okopavati ono što se može. I to je jedna dimenzija koju ste spomenuli. A sve ostalo je na gospodinu i na njegovoj milosti. Između silnih obaveza i poslova vezanih za biskupiju, teško je pronaći vremena za zabavu i sport. Usprkos tome i činjenici kako je već 6 godina Dubrovčanin, nije zaboravio otkuda dolazi, pa je tako krajem prošle godine postao ponosnim članom udruge Naš Hajduk. Osnovna škola Ivana Gundulića među prvima u Dubrovniku dobila je jednostavnu, ali atraktivnu tehnologiju. Detalje donosimo u prilogu. Znanost, tehnologija, inženjerstvo i matematika kriju se iza engleskog pojma STEM, a revolucija u tom području zapravo je uvođenje tehnologije izrazito malih ulaznih barijera, a bogatog edukacijskog sadržaja u hrvatske škole. Izuzetno smo ponosni što smo dio priče Croatia Makersa, što smo se uključili u njihov projekt i dobili vrijednu donaciju, 5 robota i 40 mikrobitova, od kojih je 20 u matičnoj školi, 20 u područnoj školi Luka Šipanska, na što sam izuzetno ponosna i da se djeca na otocima uključe u ovo novo učenje, u novu revoluciju koja stiže u naše škole. Mali programeri i budući inženjeri objasnili su nam što se krije iza čuvene mikrobit tehnologije koju su razvili BBC, Microsoft i drugi veliki partneri. Glavna moja funkcija, znači prikazivanje slika uz pomoć LED dioda, ali se može programirati za nekakve drugačije korisne stvari. Također u našem programu imamo i nekakve ideje od drugih korisnika. Prvo potrebno je prvo da stavi u što će se koristiti. Znači, na primjer, forever, i sad može se namjestiti smajlić da namiguje, da svijetli i da pokazuje svakakve slike. Osim igranja sa sličicama, pregršt senzora omogućava pretvaranje mikrobit pločica u različite mjerne uređaje, ali i kontrolne jedinice. Raznovrsnost mogućnosti i transformacija modernih tehnologija razlog je pokretanja ovakvih vannastavnih aktivnosti. Činjenica je da informatika u osnovnoj školi nije obavezan predmet, u srednjim školama se radi po malo starijim programima, i pogotovo zbog toga što računalna pismenost danas je na nivou poznavanja, čitanja, pisanja i računanja, i u budućnosti će rasti potreba za zanimanjima koja traže kreativnost, a ne repetitivna znanja.
Iako su mikrobitovi tek stigli, gruški osnovnoškolci već su stekli pregršt programerskog i inženjerskog iskustva kroz prijašnje projekte. Od prošle godine idem na robotiku i prvo smo započeli sa M-blokom, s ovim robotima. Definitivno bi se trebalo još više razvijati informatika i robotika. Ja sam se priključio prije godinu dana. U tih godinu dana sam jako dosta sam robota isprogramirao. Mikrobitovi su mi bili jako zanimljivi čim smo ih dobili. Trenutno imam dva natjecanja za sebe. Ko želi, sigurno bi se trebao uključiti ovo zato što je jako zabavno i preporučam svima koji ih zanima da se uključe u ovo. Uzevši u obzir sve brži razvoj tehnologije te novih programerskih i inženjerskih rješenja, ali i želju i volju malih školaraca za učenjem i napredovanjem, vrlo je vjerovatno kako će i prije kraja osnovne škole oni u nekim poljima početi učiti svoje profesore. U Dubrovniku se održavaju dani tromboze, stručni skup u organizaciji Hrvatskog društva za ultrazvuk u biologiji i medicini. Cilj je razmijeniti znanja o korištenju ultrazvuka u dijagnostici različitih vrsta tromboze. Stručnjaci iz različitih grana medicine sudjeluju na skupu o bolesti koja predstavlja veliki javnozdravstveni problem od kojeg pati veliki broj ljudi, dubokoj venskoj trombozi, odnosno zgrušavanju krvi u dubokim venama udova. To je treća vaskularna bolest koja uzrokuje, ako ćete gledati Dubrovnik po nekim statistikama, svaki dan u našoj županiji jedan odvoli duboke venske tromboze, a svakih desetak dana jedan umre. Upravo s ciljem smanjenja dramatičnih brojki organizirani su dani tromboze. Skup je interdisciplinarni, dakle mnogi liječnici različitih struka koji se bave tim područjem su ovdje, radiolozi, kirurzi, internisti, dermatolozi i za njih su organizirane i posebne radionice. Doktor Brkljačić sudjelovao je na ultrazvučnoj radionici pokazujući kolegama na koji se način vrši pregled vena te kako se postavlja dijagnoza. Ako postoji stvarno tromboza dubokih vena, ona se mora liječiti, postoje točno određeni algoritmi kako se to radi i kojim lijekovima i to je vrlo ozbiljno stanje jer zapravo pacijentu prijeti plućna embolija, dakle može doći do ozbiljnih komplikacija koje ugrožavaju život. Osim ultrazvuka za otkrivanje venske tromboze, na skupu su se mogli vršiti i nešto drugačiji pregledi. Sad ćemo staviti rudeću žutu mašetu na ruku. Može staviti dole. Onda uzmemo rumenu mašetu, left ankle, stavimo ovdje. Ovako samo zavrtimo i onda še uzmemo zeleno manšeto, right ankle, i stavimo isto to gore na desni lešan. Sad moramo da rečemo pacijentu da se umiri, da ne priča među samo mjerenja i sad samo stisnemo tipku start za početak. Ovako izgleda mjerenje gležanskog indeksa koji traje samo minutu, a otkriva ima li pacijent simptoma periferno-arterijske bolesti. Od pacijenata koji imaju periferno-arterijsku bolest, samo 1/3 kaže neke simptome, neke klaudikacijske razdalje, ali 2/3 ne kaže nikakvih simptoma, zato bi to po guidelines ih trebali izmjeriti svi pacijenti koji su stariji nad 50 godina. Specifično skupa krije se i u nešto drugačiju organizaciju u odnosu na protekle godine. Mi smo ovdje pokušali skupiti svih njih na jedno mjesto i okrenuti se prema pacijentu, da ne raspravljamo o nekim segmentima problema pacijenta, nego o stvarnom pacijentu, jer kad pacijent dobije duboku vensku trombozu, to zna biti katastrofa. On je pun pitanja, sumnje i strahu. Tromboza je donedavno bila zanemareno područje medicine, no ljudi su sve svjesni svih opasnosti i rizika, a naglasimo kako se pregled svakako preporučuje pušačima i dijabetičarima. Evo ga, ovo je tibialis posterior. U Gružu je održan prvi ovogodišnji sajam cvijeća. Veliki broj građana prošetao se štandovima, a jesu li što kupili, saznajte u prilogu. Sajam cvijeća održan je u organizaciji turističke zajednice u sklopu proljetnih aktivnosti pod nazivom Volim Hrvatsku, volim Dubrovnik. Mislim da je to na neki način i uvijek potrebno da naši ljudi urede svoje džardine, okućnice i balkone kako bi zapravo cijeli grad bio ljepši, a sasvim sigurno doprinos tome je činjenica su svi i privatni iznajmljivači pa onda žele da im se gosti osjećaju što ugodnije. Park Luja Šoletića zaokupili su šareni štandovi s raznolikom ponudom. Pelargonije, imamo vineu,
impancije, imamo mandevilu, jagode. Ponuđači su došli iz različitih dijelova županije, ali i sa sjevera Hrvatske. Velika je pomama vladala na štandu gostiju iz Varaždina. Ponudili smo sve vrste cvijeća koje se proizvode tamo kod Varaždina. Ne. Unatoč velikom putu, Varaždinci tvrde kako su njihove cijene prihvatljive. Pa cijene su dosta dobre, mislim dosta dobre. Povoljne cijene su, nisu neke velike. Po mogućnostima kako ljudi se mogu. Ponuda cvijeća i sadnica privukla je veliki broj Dubrovčana i gostiju koji nisu krili zadovoljstvo ponudom. A na prvi pogled je lijepo, samo je na malo na zbijenom prostoru, da je malo više rašireno, ponuda je bogata, evo raznovrsno za sve, čini mi se da i cijena nisu pretjerane, ali evo nismo, to nismo još sve stigli pogledati. Lijepo, dobro, ja volim cvijeće i moj muž voli cvijeće, zato nam je lijepo to. Lijepo je, pa čujte, nije lako sadit ni uzgajati, ja mislim da je to savršena ponuda. Sad naravno, ko nema ne može kupiti, nije lako, ali ko ima, onda je to nešto drugo. Većina kupaca došla je u Gruž s jasnim ciljem osvježavanja vrtova nakon nepovoljnih vremenskih uvjeta. Vansko cvijeće, naravno ono vansko što je stradalo kod nas u principu tijekom ovog nevremenovog snijega, a ovaj, da nam bude okoliš malo ono kuće ljepše, šesnije, urednije i to je to. Evo vidite, sve smo kupili. Sviđa vam se i ponuda i cijena? Sve u redu, sve u redu. I lijepo da dođu, neka i opet dođu. Sljedeće subote sajam cvijeća održat će se i na pošti Lapad. Povodom nacionalne humanitarne akcije Dan Narcisa u organizaciji Lige protiv raka održana je prodaja cvijeća i dijeljenja letaka i brošura. Društvo Liga protiv raka Dubrovnik i Klub onkoloških bolesnika organizirali su akciju prodaje narcisa i dijeljenja letaka. 1997. godine pokrenuta je nacionalna humanitarna akcija pod nazivom Dan Narcisa, posvećena svim oboljelima i liječenju od raka dojke. Liga protiv raka Dubrovnik skupa sa Klubom onkoloških bolesnika se pridružila toj akciji i već 21. godinu skupa s njima provodi ovu akciju. Narcisi kao biljka savršena su poveznica s obilježavanjem i podizanjem svijesti o raku dojke. Zbog toga što je sunovrat trpeća biljka, trpeći cvijet, poput našega ljepšega spola, znači poput naših žena koje se bore sa ovom opakom bolesti. Znači one su hrabre, ponosne, inatne, prkosne, snažne i kroz narcis simbolizira tu njihovu snagu, hrabrost i borbu protiv ove opake bolesti. Medicinski gledano, riječ je o bolesti čija je zastupljenost sve samo nezanemariva. Činjenica je da je po incidenciji još uvijek najčešća zloćudna bolest među ženama. I u Hrvatskoj ima jedan blagi trend porasta, nažalost u dijelu Hrvatske i trend porasta smrtnosti. Ono što bi u ovoj prigodi želili poručiti, a radi toga i ove manifestacije služe i potiču se diljem svijeta, i u nas je već tradicija jako duga, da se ova bolest danas kudi kamo kvalitetnije liječi, pa čak i izliječi kod velikog broja žena, što naravno prioritetno ovisi o ranoj dijagnostici. Redoviti pregledi sastavni su dio sprječavanja ove opake bolesti. Na Stradunu je održana prva ovogodišnja festa od kamenica i degustacija vina. U ožujku su kamenice najbolje, a kakav su dojam ostavile na naše sugrađane, donosimo u prilogu. Njeno veličanstvo, Malostonska kamenica, došla je u grad, točnije na Stradu. Ova delicija u kojoj su uživali i kraljevi i pučani i danas privlači pozornost. Proces uzgoja je dugotrajan, od sjemena do ploda prođe i po 2 godine. Pa možda oko 2-3 godine, nisam baš ja sigurno tu procjenu koliko njima treba za uzrast, ali znam koliko treba dok se pripreme da dođu do ove faze da se počnu jesti. Kako teče ta priprema? Pa znači nju treba prvo od tog sjemena razdvajati to sjeme malu veliku srednju, to se sve cimenta u konope, stavlja se u more da raste i onda kad dođe do određene veličine, onda se sve to lijepo izvadi iz mora, počisti se i evo ga. Ovo je rezultat toga. A kamenice, pogotovo malostonske, vole svi. Naravno, u tomu sam se rodila. I kako izgleda zapravo cijeli ovaj proces uzgoja i prodaja kamenice? Težak i mukotrpan. To je najviše, a onda ovako, dok dođe do stola, kažu skupo, ali ne. Koliko su... Služili s time, jel? Koliko su kamenice danas? 5 kuna komad, to je neka simbolična cijena za danas. Bez kapljice dobrog vina kamenice ne idu nikako. Preporuke su jednostavne.
Pa najbolje uz jedan lijepi pjenušac s Pelješca, to je idealno za kamenice ili nešto lagano bijelo vino. Na lijepom smo mjestu, ovako uživamo, a sad prodaja više manje. No uzalud priča, zadnju ipak imaju kupci. Odlične. Odlične. Može se pojesti dvije ture. Odlične, odlične, stvarno odlične. Mislim, iste kao i prošle godine, ali bili su stvarno dobre. Kamenica je sastavni dio identiteta ovog kraja i kao takvu je treba njegovati. Poštovani gledatelji, pratili ste Dubrovački tjednik. Ostanite dalje uz program Dubrovačke televizije. Ugodan ostatak vikenda.